Evo što Isus upitao hrvatskog svećenika koji ga je vidio. Radi se o svećeniku Stjepanu Levaniću, koji je bio ranjen 91. u Petrinji. Geler eksplodirane granate ranio mu je lubanju. Upravo tada doživio iskustvo kliničke smrti. I samo Božjim milosrđem preživio je nakon vrlo teške operacije. Stjepan Levanić vidio je raj. Dok je bio u vječnosti, vidio je ljepotu o kojoj Biblija progovara. Što oko nije vidjelo, ni uho nije čulo, ni u srce čovječe nije unišlo. To je pripravio Bog onima koji ga ljube. Ovo iskustvo mu je promijenilo život u potpunosti. On opisuje da je tamo sve predivno, ljepše nego išta na ovoj zemlji. Boje su ispunjene veličanstvenom ljubavlju. Priroda na zemlji je tek ocijaj vječnosti. Tamo se našao na pješačkoj stazi. Na toj stazi bilo je puno kamenja, 30 cm debelo, ali bili su mekši od spužve. S njegove desne strane prišao mu je čovjek bez brade, ošišane kose, mršav u crnom odijelu, sa smješkom. Bio je to Isus Krist, koji voli ljude svakog vremena i svakog prostora. On govori da je opis Isusa bila oznaka božanske prisutnosti Isusa u 20. ili 21. stoljeću. Svećenik opisuje predivnu ljepotu Isusova lica. U Isusu je prepoznao mudrost. Isus mu se smiješio. Postavlja mu je pitanja. Pitao ga je, mrziš li koga? Svećenik je odgovorio ne. Potom mu je Isus pokazao prema zemlji i rekao mu, hajde tamo, trebam te. Potom se svećenik našao u bolničkoj sobi. Najvažnije od svega je naučiti ljubiti Boga iznad svega, a iz ljubavi prema njemu potom ljubiti njegov narod. Kardinal Stefan Wyszyński dao 10 savjeta kako voljeti bližnjega. Poštuj svakoga. Krist živi u svakome. Budi osjetljiv na druge, oni su ta braća i sestre. Misli dobro o svima. Ne misli loše o nikome. Pokušaj pronaći dobro i u najgorim okolnostima. Uvijek dobro govoriti o drugima. Nemojte nikoga vrijeđati. Popravi svaku štetu koja proizlazi iz izgovorene riječi. Ne izazivaj svađu među ljudima. Svima govori jezikom ljubavi. Svima budi ljubazan. Ne povisuj glas. Nemoj psovati. Ne uznemiravaj druge. Ne izazivaj suze. Pokaži dobro srce. Prosti svima sve. Ne zamjeraj. Uvijek prvi pruži ruku pomirenja. Tko prvi ispravi, taj najduhovniji. Ponašaj se uvijek u korist bližnjega. Čini dobro svima. Nikad ne razmišljaj o tome što ti duguju. Znači razmišljaj o tome što ti njima duguješ. Uvijek brzo ponudi svima utjehu, savjet, pomoć, ljubaznost. I radi savjesno kako bi drugi mogli imati koristi od plodova tvog rada. Budi aktivan u svojoj zajednici. Pomaži siromasima. Pomaži bolesnima. Uvijek vidi potrebe drugih. Moli za sve. Čak i za svoje neprijatelje. I tebe će jednog dana Bog pitati, jesi li ljubio? Ovi videi su preporuke i savjeti. Nemojte svaku riječ koju vam kažemo doslovno shvatiti ili uzeti zdravo za gotovo. Molimo vas da se uvijek prvo pomolite i obratite Isusu Kristu i Duhu Svetome za sve odluke koje napravite u životu. Hvala na razumijevanju. Isus i Gospa te vole.
Ako želiš, možeš im pomoći. Podijeli ovaj video sada na društvenim mrežama i lajkaj video. Pretplati se i klikni zvonce, pa onda sve, jer u suprotnome YouTube ne može javiti kada dođe nova epizoda. Ako ne znaš šta bi komentirao, komentare slobodno napiši Živjeli Isus i Gospa. Sve je u potpunosti besplatno, a nama stvarno puno znači u borbi širenja Kristove slave. Hvala vam od srca. Gospa ima poruku za tebe. Isus ima poruku za tebe. Vole te i žele te vidjeti u raju. Žele te u raju. Sada im predaj svoje srce. Sada im predaj svoj problem. Ne pitaj se može li to Bog riješiti. Ne vrijeđaj Boga, nego mu samo predaj problem. I vjeruj da će doći. Uzdaj se u Boga, ali Bog traži da se ti poniziš i da i ti nešto daš od sebe. A to je tako malo. Traži tvoje vrijeme. Traži tebe u sakramentu ispovjedi. Traži tebe da se pomiriš sa neprijateljima. Tražiš da oprostiš svima koji su te povrijedili. Traži tvoju ljubav. Ako ti Bogu daš svoje srce, On će zaista to srce uzeti i pretvoriti je u zlatno i vječno srce Isusove pobjede. Stoga, ako ti Bog daje pobjedu u rukama, nemoj odbiti. Ako ti Bog daje milosrđe, nemoj ga odbiti. Ako Bog traži samo to malo da mu damo svoje vrijeme, nemoj ga odbiti. Vjeruj u njegovu majku, vjeruj u njegovu moć, vjeruj u krunicu, vjeruj u crkvu. Ne osuđuj crkvu, moli se za nju. Ne osuđuj druge, moli se za druge. Ta, nemoj suditi da tebi ne bude od Boga suđeno. Opraštaj svima i Bog će oprostiti tebi. Živi sakramenat oproštenja i kada živiš u oproštenju, ti si bacio bombu koju su drugi tebi bacili kad su te ranili, kad su te povrijedili, kad su te osudili. Ta bomba neće eksplodirati kod tebe, puknut će kod njih, ako oni sami ne maknu od sebe. Oproštenje je dar od Boga. Oprosti svima. Amen. Ako vam se sviđa epizoda, molimo vas da ostavite like i komentar. Pretplatite se i kliknite zvonce, zatim tipku sve obavijesti. Sve je u potpunosti besplatno i pomaže nam širiti Kristovu slavu. Od srca vam hvala i za najmanji znak pažnje. Podijelite video kako bi mogli širiti slavu Boga i da zajedno pobjedimo zlo u svijetu. Vama je to nekoliko sekundi, a nama je veliko kao nebo. Zapamtite! Bez vaše pomoći ne možemo uspjeti, jer vi ste srce kanala. Svaki dan se molimo za sve vas koji ste pretplaćeni i molimo vas da se molite za nas da zajedno pobjedi ljubav Isusa Krista na svijetu. Slobodno nas pratite na društvenim mrežama. Molimo vas da svi komentari budu pristojni, jer u suprotno imamo filtere koji brišu sve one koji dolaze samo iz razloga da šire mržnju. Mržnja nam nije potrebna. Potrebna nam je ljubav i razumijevanje. Širimo zajedno mir, jer ljubav Božja nalazi se u nama.